Mirsad Gušić, portal Klix. Pitanje je za ministra Grlić Radmana. Spominjali ste da je tema razgovora, jedna od tema razgovora bila non-paper vaš koji ste poslali u Brisel. Moje pitanje je zašto se o prijedlogu bilo kakvih rješenja za Bosnu i Hercegovinu prije slanja non-papera u Brisel niste konsultirali sa zvaničnim Sarajevom? Zar to nije miješanje u unutrašnja pitanja Bosne i Hercegovine? Hvala. Pa to nije miješanje, znate, mi ne možemo se miješati, mi ne možemo, miješanje bi znalo kad bismo mi se miješali, dakle, unutar političko stanje institucije Bosne i Hercegovine. Znači, mi u jednom klubu koji je Evropska unija raspravljamo o jednoj zemlji koja želi biti, pretendira biti članica Evropske unije. Kako bismo mi upravo pomogli u tim nastojima, kako bismo Bosnu i Hercegovini stali, mislimo da je malo zapostavljen zapravo cijeli Zapadni Balkan, a trebate imati u vidu činjenicu da smo organizirali summit o Zapadnom Balkanu, što bi se onda vjerojatno po vama isto moglo staviti kao neko miješanje. Znači, Hrvatska kao članica Europske unije je u interesu isto tako imati, proširiti zapravo dati evropsku perspektivu zemljama članicama Zapadnog Balkana. Ako ste vidjeli ovdje u taj non-paper, on zapravo je afirmativan, upravo ima one reference koje su europske, ima upravo ona najvažnija poglavlja koja idu u korist zapravo perspektivi Bosne i Hercegovine. Spominje se politička odgovornost, spominje se gospodarstvo, migracije, prije toga status uvodno države kandidatkinje. On je naišao zapravo na pozitivnu reakciju svih zemalja članica Europske unije. Znači, to je nepostojeći papir ili zapravo inicijativa koja se raspravlja. Mi na vijećima za vanjske poslove raspravljamo o svim temama koje su od interesa Europske unije. Prema tome, interes Europske unije, dakle, na zemalja članica je i Bosna i Hercegovina. Tako kad raspravljamo o bilo kojoj zemlji koja je aspirantica u Europskoj uniji, koja želi, dakle, imate recimo istočno partnerstvo, isto tako, dakle, regionalnu politiku, svakako da onda i ovim konkretnim primjerima, ovo je zapravo naš doprinos, on je mogao biti i pasivan, međutim aktivan je upravo zbog toga što mi se smatramo da imamo najbolje iskustvo i ekspertizu upravo zbog ovih svih razloga i geografskih, geopolitičkih, gospodarskih i tako dalje, da imamo puno zajedničkoga, da mi možemo na vijećima za vanjske poslove potaknuti veći interes zemalja članica kako bi Bosna i Hercegovina ostvarila što prije status kandidata. Jer mi se zapravo zalažemo za jačanje Bosne i Hercegovine, što je zapravo ovdje jasno evidentno i njenom punopravnom članstvu, zato i jesmo okupili tih nekoliko zemalja, mislim, mi smo mogli i više, znate, ali uvijek krenete sa 4-5 zemalja, nije to nikakav problem. Prema tome, ovaj papir kojeg vidite, mislim, rađeno na tome na 4 mjeseca, znači on je prilagođavan, zapravo vi trebate zapravo zemljama, to je Europska unija je heterogena organizacija 27 zemalja, nemaju sve zemlje jednaki senzibilitet prema nekim pitanjima. Nekome je recimo važnije pitanje recimo odnosa s Rusijom, koja je isto tako nekakav susjed nekim zemljama članica Europske unije, nama je interes znači naše susjedstvo. Prema tome imamo viši senzibilitet prema našem susjedstvu. Tako to treba sagledavati afirmativno. A činjenica da sam ja došao prije rasprave upravo je zapravo odgovor na vaše pitanje. Znači ja sam došao prije rasprave. Ja sam ga načelno prezentirao, a došao sam ovdje kako bi ga predstavio i jasno prije rasprave koje će se dogoditi, ono se trebalo isto dogoditi sada 19. ali kako će biti virtualni sastanak, vidjet ćemo je li on zapravo ta rasprava uopće efikasna. Znate, virtualni svijet komuniciranja ima jako puno mana, vi ne možete puno toga reći, a ne vidite zapravo jasno svoga sugovornika, tako da ćemo, ako ne na ovom vijeću, ali sigurno na onom idućem vijeću, kada bude u fizičkom formatu, nastojati aktivno, snažno upravo zagovarati to jačanje stavljanja fokusa Bosne i Hercegovine
u evropski, dakle, evropski fokus.